Nogometaši Hajduka dočekali su Inter u pretposljednjem kolu Maksteve prve lige sa željom da se pobjedom oproste od navijača u posljednjoj ovosezonskoj domaćoj utakmici. Hajduku je pobjeda trebala i u borbi za treće mjesto koje i dalje vodi s Osijekom. Matematika je bila jasna. Dvije pobjede u preostala dva kola dovela bi Hajduk do tog cilja. Inter je u Split stigao rasterećen nakon što je osigurao ostanak i sa puno izostanaka. Domaći trener Carillo nije mogao računati samo na Tomu Bašića i Juranovića, dok u gostujućem sastavu nije bilo Šarića, Otokijana, Komorskog, Čale, Brlečića, Policija i Puljića. Hajduk je odmah pritisnuo i već u šestoj minuti tuče Jefferson, no Mrmić uspijeva obraniti taj prvi splitski pokušaj. 10 minuta kasnije, u 16. minuti već je 1:0. Vlašić je ukrao loptu po Stojinskom, ona je došla do Futača koji se namjestio i sa 20 metara pogodio neobranjivo za vodstvo Hajduka. U 31. minuti jedini Interov pokušaj u prvom poluvremenu. Nakon slobodnog udarca Begić tuče glavom, Stipica to lako brani. U 36. minuti, nakon slobodnog udarca na drugoj strani, Mazalović je povlačio Jeffersona u 16-tercu Intera, Jović pustio da se igra nastavi. Posljednju prigodu u 42. minuti imao je Hajduk nakon protunapada. Tukao je Ercek, ponovo s 20 metara. Još jedan udarac koji je otišao malo pokraj vrata. Početak drugog poluvremena donio je furiozan Hajduk i rješenje susreta. U 49. minuti Savas pronalazi Futača koji izlazi pred Mrmića, no Mrmić zaustavlja oba njegova pokušaja, točnije prvi brani, a drugi udarac Futača ide izvan okvira. Zato je Futač precizan u 52. minuti. Nakon prodora Ercega po lijevoj strani uslijedilo je ubacivanje u 16 terac. Futač glavom pogađa za 2:0, njegov drugi pogodak u susretu. U 53. minuti Kolar je plesao na rubu zaleđa, zastavica je ostala spuštena, uslijedio je udarac iskosa, Stipica brani, drugi Interov pokušaj u ovom susretu. Samo minutu kasnije, na drugoj strani 11-terac za Hajduk. Vlašić je tražio Ercega, lopta pogodila Mikulića u ruku, a Jović je nakon dosta upjevanja pokazao na bijelu točku. Futač je namjestio loptu i bio precizan za svoj hat-trick i izlazak na poravnanje čela ljestvice strijelaca sa 15 pogodaka ukupno u ovoj sezoni. Četiri minute kasnije u 58. već je 4:0. Bila je to sjajna Hajdukova akcija od Vlašića preko Hamze koji je uposlio Memolu. Memola to vraća u sredinu, a Tudor je na pravom mjestu, šalje loptu praznu mrežu. Nakon još 4 minute u 62. upisao se i Nikola Vlašić. Erceg je prvo uspio pobjeći obrani Intera, natjerao Mrmića na intervenciju, a u nastavku akcije poslužio Vlašića koji iz okreta pogađa za peti Hajdukov pogodak.
69. minuti Futač svojim četvrtim pogotkom dovodi Hajduk do 6-0. Asistent je Vlašić koji pronalazi mađarskog napadača, a ovaj gura loptu ispod Mrmića za konačnih 6-0. U sudačkoj nadoknadi drugog dijela pokušao je Škožulj svojim udarcem izvana, no Mrmić je to uspio zaustaviti. Hajduk se tako na uvjerljiv način oprostio od svojih navijača i nastavio bitku s Osijekom za treće mjesto u kojoj je sada u popriličnoj prednosti. Da mi je neko rekao na zimskim pripremama da ćemo doći u ovakvom sastavu, rekao da nije normalno sigurno, jer ovo je bilo, imali smo dva standardna igrača, Filipovića, Mazalovića, njih mi je najviše žao. Ali gledajte, do 52. minute, do drugog gola, to je bilo čisto solidno, Hajduk nije stvorio ni jednu šansu, mi smo imali šansu Mujagića i taj drugi gol ih je pokopao. Nije se ta ekipa više mogla vratiti, tu smo imali pet juniora koji jednostavno su poklekli onda pod atmosferom, ali do tog trenutka to bilo čisto solidno, igralo se fino. Very important points, but we continue it in this fight for a life in the third position, and I think our work is win the game. Okay, today score 6 goals, but the best important is the attitude of the conviction of the players for win the game.